započeli pripreme za sljedeću sezonu. Na okupljanju imamo nekolicinu novih igrača koje ćemo ovdje kroz ovu presicu predstaviti. Ja ću iskoristiti odmah priliku. S moje desne strane Marko Šutalo, igrač velikog iskustva i nadam se svi koji ste pratite dugo košarku, riječ je o jednom vrlo kvalitetnom igraču. Ja sam jako zadovoljan što smo uspjeli realizirati, postići dogovor i dovesti ga. Činjenica sama da je, eto, možemo reći sad bivši reprezentativac koji je igrao na europskim prvenstvima i tako dalje, tako da je sigurno riječ o jednom ozbiljnom igraču koji će nam znatno pomoći u ostvarenju nekih naših ciljeva za sljedeću sezonu. I tu je Ivan Miličević, dečko koji je karijeru praktički odradio većim dijelom u Kvarneru, koji ga pratim već dugo i znam iz mlađih kategorija još i mislim da će nam isto tako biti od velike pomoći i mislim da je ovo jedan novi korak za njega i da će postići jednu novu informaciju kroz naš klub, a isto tako i nama pomoći ostvarenju onog dobrog rezultata